Uvante ima večni problemi Amerike i NATO. Oni uvijek u svojoj vojski uzgajaju ubojice kojih ima jako puno u Americi. U NATO ima ubojica koji rade za Ameriku već 20-30 godina. Da je problem kad pokušavate s policijom i FBI-em surađivati sa tim ubojicama, znate, jer ubojice baš nisu, znate, FBI, policija i američki NATO-vi ubojice nisu baš dobar par, jer ubojstvo nije laka stvar, a kod vas je sve puno ubojica NATO-a, Amerike, i mislite da će svi samo tako surađivati, pa budite uvjereni da bi pol njih rađe ubilo cijeli FBI, Interpol, nego s vama surađivali, nego sumnjam kako Hrvati non-stop surađujete sa jako stručno treniranom vojskom ubojica iz NATO-a i Amerike i želite da svi ti ubojice surađuju s FBI-om i Interpolom. Ja mislim da će vas svi ti rađe ubiju FBI, Interpol i vaše ubojice iz Amerike i NATO-a istu.